Preko 6.500 ljudi potpisalo je internetsku peticiju za Pelješki most, koju je istoimena udruga pokrenula krajem travnja. Peticiju koju su potpisivali i stanovnici brojnih drugih svjetskih zemalja poput Australije, Novog Zelanda, Češke, SAD-a i drugih, poslat će predsjednicima države i vlade te predsjednicima Europskog vijeća, Europske komisije i Europskog parlamenta. Članovi udruge Pelješki most kažu kako ovo nije politički čin, nego glas slobodnih hrvatskih intelektualaca. Pitanje Pelješkog mosta je europsko pitanje i mi smo ovdje potaknuli, znači, hrvatske političare, ali kao slobodni intelektualci smo potaknuli, znači, i sad europske političare da se ovo pitanje riješi. Ali vlada kaže da nema novaca. To nije istina. Je za nema novaca, ima za druge stvari. Pokazalo se da ovo je najjeftinije rješenje i neka se potrude i neka riješe kroz strukturalne fondove EU, riješe ovaj problem. To nije problem Republike Hrvatske, nego Europske unije.